Vinkovačka obitelj Cikač već 4 godine živi u potpunome mraku uz svijeće i baterijsku lampu. Nekad udarim ili u stolicu ili bilo gdje, a najviše se bojim za svog sina zato što mi je teško, ne daj Bože da padne i slomi ruku, nogu. Mjesečna primanja ne prelaze im 300 kuna, skupljaju boce i staro željezo i više su gladni nego siti. To mi je najgore jer ne mogu prste djetetu dati, ne mogu kruha mu dati, ako nemam, onda se moram boriti radi njega, ne radi se. Dobri ljudi spojili su one koji imaju i nemaju. Prva socijalna samoposluga nahranit će Cikačeve i sve obitelji sličnih životnih priča. Dakle, osobe koje imaju primanja po članu obitelji ispod 500 kuna dobit će određeni broj bodova po broju članova. I na osnovu njih moći će odabirati sami proizvode koje njima trebaju. U akciju su se uključile sve vinkovačke osnovne i srednje škole, poduzeća, ljudi s ulice. Nevjerojatno je da toliko ljudi teško živi tu oko nas. Mi smo slijepi, doslovce smo slijepi na njihove potrebe. U najistočnijoj županiji čak 22.000 ljudi ne radi. Samo na području Vinkovaca 400 je gladnih obitelji. To je socijalna slika Slavonije. Iz godine u godinu sve tamnija.